Kako mogu izbjeći drugi pobačaj? Drugi pobačaj može se izbjeći poduzimanjem koraka kako bi se osiguralo da ste zdravi prije začeća i dok ste trudni. Da biste to učinili, trebate riješiti sva medicinska pitanja koja imate. Pokušajte se ne upuštati u loše navike kao što su pušenje ili upotreba uličnih droga. Također, živite zdravim načinom života tako što ćete jesti i vježbati. U većini slučajeva pobačaj se smatra neprihvatljivim uzrok je rijetko otkriven. S obzirom na to, teško je odrediti koje se radnje mogu poduzeti kako bi se spriječio drugi pobačaj. Međutim, to ne bi trebalo dovesti do osjećaja propasti ili beznađa u vezi s kasnijom trudnoćom, jer prema medicinskom centru Sveučilišta Maryland, UMMC, većina žena ima uspješne trudnoće nakon pobačaja. Postoje neki uvjeti koji bi mogli povećati vaše šanse za drugi pobačaj. Među njima, u MMC navodi dijabetes i poremećaje štitnjače. Ako imate bilo kakvih dugotrajnih stanja, trebate se posavjetovati sa svojim liječnikom kako biste bili sigurni da se njima upravlja na način koji vodi do uspješne trudnoće. Infekcije svih vrsta također mogu povećati vaše šanse za drugi pobačaj to uključuje i one uzrokovane parazitima i onima koji se spolno prenose. Ako vjerujete da ste zaraženi, trebate potražiti i završiti liječenje prije nego pokušate zatrudnjeti. Postoje određene navike koje ćete možda trebati riješiti ako želite izbjeći drugi pobačaj. Na primjer, možda želite prestati pušiti cigarete. Mudro je prestati piti alkohol na pića. Ako uzimate ulične droge, trebate prestati kad pokušavate zatrudnjeti ili ako saznate da ste trudni. Zapamtite da beba dobiva hranjive tvari od svoje majke. Ako ne uzimate dovoljne količine hranjivih tvari koje vaše dijete treba razviti, učinci mogu biti fatalni. Pobrinite se da jedete dovoljno hrane koju trebate. Također, pokušajte održavati zdrav način života. Ne zaboravite da se trudnicama obično savjetuje da vježbaju. Također morate uzeti u obzir svoju dob kada se brinete o drugom pobačaju. Kada žena uđe u raspon od 35 do 40 godina, njezine šanse za neuspjelu trudnoću se povećavaju. To znači da, ako ste u toj dobnoj skupini ili stariji, još je bitnije da obratite pažnju na sve dobre savjete o tome kako biti zdravi tijekom trudnoće.